dobrodošli na šesti veliključničku debatu Hrvatske narodne banke i Hrvatskog debatnog društva. Iz Zagreba također sretni smo i zadovoljni da možemo pozdraviti učenike iz druge gimnazije, 15. gimnazije Tituša Brezovačkog. Održavanje debate u suradnji sa Hrvatskim debatnim društvom je započelo 2016. godine. I od tada smo svake godine održavali debatu uživo ovdje u Hrvatskoj narodnoj banci. Zapravo utvrđeno da najnižu razinu financijskih znanja, kao i nisku razinu financijskog ponašanja, ali i najneodgovorniji odnos prema novcu, ima dobra skupina između 18 i 29 godina. To je skupina koju ćete vi, ako već niste, ubrzo se priključiti. Tih naših modula financijske edukacije i predavanja, kad banka nudi 10% kao stopu na štednju, opet se morate zapitati je li to baš udobno, znači zvuči jako dobro, kao manje rizično, samo stavim novce na depozit, pa mi onda banka opet zbog toga propadne. Tako da te odluke u financijskom svijetu su često dosta složene, nisu jednostavne, nije jednostavno udobno štednje vis-a-vis avanture ulaganja, nego morate ocjenjivati rizike sa više strana i razumjeti nekako te proizvode kojima ćete se koristiti u budućnosti u životu. Smatrate li da je važnije štediti, to jest da je bolje štediti, ili je bolje ulagati? Kao što ste čuli, u debati imamo dva tima. Jedan tim je afirmacijski, odnosno u ovom slučaju će se zalagati za štednju, dok će se drugi tim zalagati za ulaganje. Drugo, postoji mogućnost predviđanja točnog iznosa koje ćemo imati po isteku štednje ukoliko kamata fiksna, te posljednje, postoji mogućnost ostvarivanja dodatnih prava kao na primjer povoljnih kredita kod stambene štednje. Zbog svega ovoga, zašto je štednja bolja? Upravo zato što nam daje sigurnost da ćemo imati dodatne prihode u mirovini. U Republici Hrvatskoj, gdje je prosječna mirovina 3000 kuna, taj prihod nikako nije dovoljan kako bi umirovljenici mogli osigurati osnovne životne potrebe. Ali istovremeno, Hrvatski mirovinski fond sustav je preopterećen, što znači da niski natalitet i veliko iseljavanje dovode do toga da je sve manje radno sposobnog stanovništva koje na temelju načina solidarnosti pokrivaju mirovine sadašnjim umirovljenicima. Kada ulažemo u HT, INU, Coca-Cola i druge veće kompanije, profit nam je osiguran. S druge strane, prinosi od kamata na štednju su jako niski. Naprimjer, kamata je manja od 1%, a ponekad čak i 0,5%.